Osječko-baranjska županija je sa 1.200.000 kuna financirala nabavku dva nova teretna vozila za potrebe praktične nastave za zvanje vozač u dvije srednje škole, Elektrotehničkoj i Prometnoj školi Osijek te Prvoj srednjoj školi u Belom Manastiru. Kako je rečeno, prosječno svaka škola upisuje po jedan razred od 20 učenika za zvanje vozač, za koje su trendovi na tržištu rada trenutno vrlo povoljni. Kako se moglo čuti, poslodavci se već izravno u školama raspituju za novi kadar, nudeći stipendiranje samo kako bi došli do kvalificiranih vozača. U svjetlu takvih prilika, županijskoj upravi još je važnije podupirati stvaranje traženih kadrova, dok škole razmišljaju o podizanju upisnih kvota upravo radi potreba tržišta. Po prvi se puta specijalizirani skup na temu upravljanja grobljima, koji se ranije organizirao u mediteranskim gradovima, održava na kontinentu. Osijek je domaćin prvog panonskog skupa o grobljima. Predstavljaju se aktivnosti koje tvrtka Ukop provodi. Najveća ovogodišnja je gradnja krematorija u prostorima zgrade na centralnom groblju, za kojeg je dokumentacija pri kraju, te će krematorij u rad biti pušten početkom 2020. Vrijednost izgradnje krematorija je 2,5 milijuna kuna. Za pohranu pak urni grade se kolumbari, a uređuje i ružičnjak za posipanje pepela. Kako za kremiranje treba izdvojiti manje novca, no za ukop s grobnim mjestom očekuje se i veće zanimanje za ovu uslugu, inače tijekom konferencije potiče se i snažnija kulturna i turistička promocija grobalja. Na Ekonomskom fakultetu u Osijeku je u okviru sveučilišnog tjedna karijera održan susret znanosti i gospodarstva. Na panelu su predstavnici tvrtki govorili o tržištu rada u Hrvatskoj, nezaposlenosti te problemima na koje mladi nailaze tijekom stvaranja karijera. Istaknuto je postojanje stručnih praksi kada student može vidjeti je li posao za njega ili nije. S druge strane je tu i mogućnost stalnog zapošljavanja nakon prakse ukoliko se vidi potencijal studenta. Cilj je susreta znanosti i gospodarstva potaknuti razmišljanje oko mogućih pravaca budućih djelovanja, ali ukazati mladim studentima kako karijera može i treba započeti još na fakultetu. Ekonomska škola Vukovar sudjeluje u Erasmus Plus projektu pod nazivom Gradimo mostove, u kojemu sudjeluje 6 zemalja, a projekt je vrijedan gotovo 195.000 eura. U okviru dvogodišnjeg projekta predviđeni su posjeti učenika svakoj od partnera zemalja, a trenutno u Vukovaru boravi po 5 učenika iz Njemačke, Portugala, Češke, Poljske, Latvije i Hrvatske. Sudionike projekta primili su i u Vukovarskoj gradskoj upravi, prilikom čega ih je zamjenica vukovarskog gradonačelnika Ivana Mujkić upoznala s aktualnom situacijom u Vukovaru, kao i onome što je Vukovar nekad značio kao gospodarski div. Inače, cilj ovoga projekta je razvijanje znanja i vještina učenika kroz timski i dobrotvorni rad, socijalnu inkluziju, integraciju te stjecanje znanja o kulturnom nasljeđu vlastite i zemalja partnerskih škola. Nema na vidiku promjene vremena i sutra će u Slavoniji prevladavati oblačno i kišovito vrijeme, posebice u prvom dijelu dana. Vjetar neugodan, sjeverozapadni. Temperatura ne odaje baš sredinu svibnja, jutarnje oko 7, dnevno u najboljem slučaju do 12 stupnjeva Celzijevih.